Čega se volo, da? Evo, prvi džemper, savski. Nek se trbuh ne vidi. Dobar dan, pozdrav od zagrebačkih vatrogasaca. Znači, cijele godine smo u uniformi, odlučili smo jedan dan posvetiti božićnim vestama i biramo najružniju vest. Tvoja je sigurno najružnija. Ovo je pobjedilo. Naš starinec. Ovo je pobjednik. Evo je pobjednik. Evo, lijepo reći smo. Sretnu i mirnu novu godinu žele vam vatrogasci Zagreb.